Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, htio bih samo da prokomentiram i da ukažem zapravo na jučerašnju presudu, zadnju presudu Haškog suda, dvojici obavještajaca Jovici Stanišiću i Frenkiju Sinatroviću. U presudi koja je juče objavljena, nažalost, niti je hrvatska politika to popratila, čujemo vrijeđanje na dan državnosti i premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića, nisam čuo da se iko oglasio od njih dvojice ili cijele vlade ili potpredsjednika Medveda ili potpredsjednice vlade Anje Šiprage na presudu koja zapravo iz nje može Hrvatska crpiti ratnu odštetu za porušene gradove, za porušena sela, za opljačkana sela, za opljačkane gradove, za logoraše koji su proveli po srbijanskim logorima. Ta presuda se većinom u svom većem dijelu odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Ali jedan mali dio, i to samo za jednu osobu, za Mariju Senaši, koja je ubijena 1992. godine u Daljskoj planini, i gdje je Haški sud utvrdio da su ova dvojica osuđenika, Jovica Stanišić i Frenki Sinatrović, odgovorni za to ubojstvo. Ne da su oni odgovorni za to ubojstvo. Vojni vrh JNA sa njihovim službama, sa KOS-om i sa službom državne bezbednosti je organizirao, planirao i izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku uz pomoć države Srbije i pobunjenih Srba u Hrvatskoj koje je predvodio SDS. Prema tome, da se tako prođe ispod radara, da nitko ne kaže što će Hrvatska sad napraviti, hoće li tražiti ratnu odštetu, zato nema zanimanja. Nažalost, nema zanimanja ni za suđenje koje se trenutno odvija u Osijeku, za potpukovnika KOS-a koji sjedi u osječkom zatvoru, Vojislava Medića, koji je bio čuvar u logoru u Stajićevu u Sremskoj Mitrovici. Ne možete mi reći i nikome ne može ubijediti da se ne može, da je to kasno, da je previše vremena prošlo. Evo vidimo po ovome što se događa u Osijeku, da se itekako može i da nije prošlo previše vremena, da krivci mogu odgovarati i 2023. godine. Ovim putem pozivam i Ministarstvo branitelja, potpredsjednika Tomu Medveda, a i gospodina Plenkovića, da iskoriste sve pravne mogućnosti da se natjera Srbiju da plati ratnu odštetu. Da plati ratnu odštetu za pola miliona Hrvata koji su bili istjerani iz svojih domova, protiv kojih se izvršila agresija, a posebno za logoraše koji su bili po srbijanskim logorima, koja je njihova tajna služba organizirala, vodila, upravljala. Samo da bi vam, evo, posvjedočio što znači riječ logor, jer svi smo mi to navikli, je, tamo su bili neki logori. Sam sam proveo 9 mjeseci, 272 dana u srbijanskim logorima na teritoriju Srbije. Biti u logoru ste broj, niste čovjek sa imenom i prezimenom. Danas, da vi napravite bilo što, ja da napravim bilo što, postoji sud, dobit ću odgovarajuću kaznu za svoje nedjelo. Ali znam koliko ću dobiti kaznu. Dobit ću, karikiram, 5 godina i znam koliko sam u zatvoru. U logoru ne znate, hoćete da očekati sutrašnji dan. Jer ste samo broj. Nažalost, mnogi ljudi iz logora nisu ostali živi, ubijeni su u logorima i nisu dočekali da budu razmijenjeni. Sama ta neizvjesnost da ne znate kad ćete izaći van ili uopće hoćete li izaći van, ne moram vam govoriti što to znači za čovjeka, za branitelja ili za civila koji je sjedio u srbijanskim logorima. Sad tek vidim, a znao sam i vjerovao sam to i prije, kad sam osnovao centar doktora Ivana Šretera s tom nakanom da sudskim putem preko DORH-a, preko hrvatskih sudova, istjeram pravdu,
Evo, sad ću vam, pošto je se dogodilo ovo sa ovom dvojicom, da su presuđeni, pravomoćno da su presuđeni, do sada je centar 5 kaznenih prijava odnio u DORH. Ja sam ih osobno odnio, osobno u ruke gospođi Šipek. I rekao sam, očekujem partnerski odnos da djeluju po tome, da po kaznenim prijavama koje su napisali najbolji odvjetnici u Republici Hrvatskoj, kaznenjaci, da djeluju po tim prijavama, a ne da ostanu u ladicama. Jer to im neću dopustiti. Imaće razumno rok da djeluju, ako ne budu djelovali, imaju i drugi načini. Doću pred vas novinare, pa ću vam pokazati sve jednu kaznenu prijavu sa imenima, prezimenima i sa ljudima koji su dostupni Hrvatskoj državi. Koji su dostupni Hrvatskoj državi. Do kraja godine bit ćete pozvani kad bude se nosila glavna optužnica u DORH, gospođi Šipek, opet u ruke, pozvaću vas u Gajevu ulicu, doći ću sa odvjetnikom koji je radio tu optužnicu i pokazat ću i medijima, jer za to nema tajne. Ove optužnice koje sam odnio njoj u ruke, neću javno da komuniciram, jer se tu radi o pojedinačnim imenima i prezimenima ljudi koji su počinili ratni zločin u Hrvatskoj.